Možeš molim te da nam se predstaviš, da kažeš čime se baviš, gde živiš i odakle si. Zovem se Ružica Miličević, dolazim iz Sarajeva gdje sam 6 godina pred početak rata živjela. Rođena sam u Bosanskoj Posavini, Sjeverna Bosna, općina Odžak, Donji Svilaj, mjesto malo, ali poznato po prelazu Skela, tu je jako puno izbjeglica za vrijeme rata prelazilo iz Bosne za Hrvatsku i išlo dalje. Od 92. godine živim u Bad Ischl u Austriji i radim od 94. godine na razno raznim projektima integracije. Otišla sam radi rata, došla sam baš u Bad Ischl u Austriju jer mi je tu živjela majka koja je 1971. godine otišla kao imigrantkinja da radi. Inače ona mi je bila ta poveznica, veza sa Austrijom. Reci mi, kada si došla u Austriju, tada 92. kakvi su bili problemi administrativne prirode, viza, papiri, kako se to, da li si se suočila sa time? Kako pa to... mi kad smo došli 1992. inače svi koji su dolazili tad imali su status izbjeglice, prognanika i to je bilo privremeno rješenje o boravku, paragraf 12, viza. Do završetka rata. U početku nismo imali nikako pravo pristupu tržištu rada, nismo smjeli raditi, dobivati radne dozvole. Tek nakon godinu i po je taj zakon ukinut, tako da sam od 94. počela i raditi ovdje. Nije bilo jednostavno, većina ljudi, ako vas to zanima u ovom kontekstu, je radila ilegalno. O čemu se ne bi smjelo pričati, ali to je bilo tako. Jedini način da se izvan zakonskih okvira, bilo je 1500 šilingi tad, što je, totalno, minimalno, bilo vrlo malo za preživjet. Ljudi su većinom iz bivše Jugoslavije radili ilegalne poslove i to ispod svoje kvalifikacije. Kako se mi ovo nalazimo? Pa nalazimo se izvan grada Bad Ischl na jednom malom brdašcu ispred Kalvarienbergkirche. To je jedna mala stara crkvica i ja tu vrlo rado dolazim kad poželim da budem sama. Bez obzira da li sam tužna, sretna, jednostavno u trenutku kad poželim da meditiram, da budem sama, dođem tu. Sjedim na tim skalinama, uđem malo u crkvu, zapalim svijeću i tako. To mi da neki osjećaj... Mira. Osjećaj mira i zadovoljstva. Da li možda možeš da zamisliš sebe da se vratiš nazad nekada u Bosnu jednog dana ili imaš li takvu želju? Ne bi se mogla vratiti za posao nigdje. Mogla bi samo, kad odim u penziju, ako budem zdrava i zdravlje me bude služilo, da jedan malo duži dio vremena provodim u Bosni i silna mi je želja, ako budem bila novčano i zdravstveno u prilici, da zemlje bivše Jugoslavije obiđem detaljno, da ih posjetim, da odem u Srbiju, da hodam po selima, da odem u Makedoniju, da odem na Kosovo, da obiđem sva ta mjesta koja sam voljela, nisam znala zašto ih volim, da ih još jednom bolje upoznam. Da. Možda će to biti bolno, možda će još više doći do te spoznaje koliko smo mi stvarno jedan narod. I koliko je to porazno i strašno što nam se desilo. Da. Dobro, reci mi onda, da li se ti danas osjećaš kao Austrijanka ili kao Jugoslavenka ili kao Bošnjakinja? Kako se osjećaš? Ja se osjećam danas kao osoba koja u sebi ima više identiteta. I svaki taj identitet kao slova u jednoj riječi ili rečenici ima i svoje mjesto, opravdano mjesto. Osjećam se kao žena prvo, drugo kao majka, treće kao neko koji ima državu Jugoslaviju pa izgubio, osjećam se kao Bosanka, osjećam se kao Hrvatica, osjećam se kao Austrijanka. Pa čak se smijem osjećati kao Srpkinja jer sam čitala srpske autore, imala sam prijatelje Srbe, Srpkinje i dan danas imam takve prijatelje. Svi su to moji identiteti koji su opravdani i koje ja kao uvijek u jednom određenom trenutku
Raspolažem sa njima kao dodatnim resursima koje ljudi nemaju koji odrastaju samo u jednoj nacionalnoj državi. Da.